svima, dobrodošli. Dragi gledatelji, danas živimo s obiljem hrane, no trijumf proizvodnje hrane rezultirao je porazom zdravlja. Zašto smo sve deblja nacija? Što doista jedemo i kako hrana utječe na naše zdravlje? O tome večeras govorimo u 8. katu. Stoga ostanite s nama. Dragi gledatelji, gdje je nestala rajčica mojeg djetinjstva? Zašto kupujemo azijski češnjak? Na mnoga pitanja odgovorit će moj prvi gost, agronom Zdravko Matutan. Zdravko, poštovanje, dobro mi došli. Pozdrav. Izvolite, smjestite se. Uz mnoga egzistencijalna pitanja, evo, pitamo se gdje su nam nestale rajčice. Već dugo slušam mnogi ljudi koji govore današnja rajčica više nema ni okusa, ni mirisa. Jeste probali? I nema, jel da? Crvena jest. Crvena jeste, pa nekadašnje sorte koje su se uzgajale nisu imale prvenstveni cilj postizanje visokih prinosa. Kriterij odabira su radile domaćice koje su nudile svojim ukućanima, svojim gostima rajčice i ako su ih pohvalili da su dobre bile, onda su žene ostavljale to sjeme za daljnju reprodukciju. Međutim, danas je sasvim drugi kriterij. U suvremenoj selekciji osnovni kriterij selekcije je visoki prinos, znači što veća profitabilnost proizvođača. Zarada. Tako je. I drugo svojstvo je da ta rajčica može putovati kilometrima, da može danima čekati do momenta prodaje i normalno da takva svojstva ne mogu biti objedinjene sa okusom. A drugi razlog su uvjeti uzgoja. Nekadašnje rajčice su se isključivo na otvorenom uzgajale. Tako je, danas rajčice imamo cijele godine. Danas imamo cijele godine i uglavnom rajčica koju jedemo cijele godine iz zaštićenih prostora, iz plastenika, iz staklenika, no međutim sunčev spektar koji prolazi kroz staklo, kroz plastiku nije isti kao onaj na otvorenom. Većinom te zrake niže valne duljine koje su odgovorne za okus, njih nema dovoljno u zaštićenim prostorima i zbog toga ista možda sorta uzgojena na otvorenom i zaštićenom prostorom, na otvorenom će imati bolji okus. Ali dobro, ono sjeme, sad karikiram, iz doba naših djetinjstva i odrastanja, još danas postoji takva rajčica? Pa, zahvaljujući određenim projektima, očuvao se određeni gen fond, međutim, Hrvatska je relativno kasno počela prije 5-6 godina ozbiljno raditi na tome. Osnovana je Hrvatska banka biljnih gena gdje se deponira takve sorte i jedan dio materijala smo spasili, no međutim još uvijek ima dosta onoga za istražiti, a nažalost jedan dio veliki je i propao. Znači mi smo neke autohtone hrvatske sorte pojedinog povrća zauvijek izgubili? Pa vjerojatno jesmo. Vjerojatno jesmo. Evo, jedan od tih primjera je možda i češnjak. Na području Polače kraj Knina bio jedan velik centar uzgoja češnjaka. No, međutim, Polačkog češnjaka. Polački češnjak. Međutim, evo, tijekom Domovinskog rata područje je devastirano, nema ljudi i zajedno s ljudima nestao je taj češnjak. Zašto je većinom na tržnicama imamo kineski češnjak? Mislim, prvo doći iz Kine do Hrvatske, to treba taj češnjak siroti prevaliti put i zadržati neka svojstva. A je li se tu isto vode proizvođači, dakle, mogućnošću zarade? Pa to je čista ekonomska logika. Vi danas u trgovinama možete kilogram češnjaka kupiti za vrijednost 1 eura. Ako znate da su trgovačke marže barem 30-40%, da je nešto zaradio izvoznik, nešto zaradio uvoznik, da taj transport iz Kine nije baš jeftin, onda taj češnjak ili tamo se uzgaja, odnosno proizvodi da ljudi ništa ne zarađuju ili nije plaćen. Evo, zimsko je doba, ja još moram pristati, nisam jela obožavanu sarmu ove zime, ali zelje je sastavni dio svake dobre sarme. Znamo za ogulinsko zelje, sjajno zelje i varaždinsko zelje i tako i kupujemo već vakumirano. Pa evo, varaždinsko zelje... I postoji zelje sa mog balkona, ali to je već u prošlom stoljeću bilo. Varaždinsko zelje je zapravo jedan od sigurno i ekonomskih i bioloških gledano najvrijednijih hrvatskog kultivara, odnosno tradicijske sorte. Ona se preko 80 godina uzgaja na području Varaždina. Njegova se još točna genealogija ne zna, ali pretpostavlja se da je nastao spontanim križanjima između autohtonih domaćih populacija i tada uvezenih njemačkih sorata, koje potomstva čija su davala superiorne materijale i to su opet osjetile najvjerojatnije domaćice i zapravo to je kupus koji je nezamjenjiv za proizvodnju sarme. Danas, kada je poplava
svih mogućih hibrida, svih svjetskih sjemenskih kuća, on se još zadržao na velikim površinama, prvenstveno za kiseljenje, jer daje izuzetno tanke listove za sarmu, ovako cekin, žutu boju i izvanrednog okusa. Dobro, ali je li baš uvijek kad kupim gotovo zelje na kojem piše varaždinsko zelje, je li to baš varaždinsko ili... Mislim, iz Italije nam dolazi varaždinsko zelje. Nažalost, zadnja proizvodnja, organizirana sjemena varaždinskog kupusa je prestala prije 5 godina. U zadnje vrijeme sve sjeme legalno koje se nalazi na tržištu je stranog porijekla. Sad, s jedne strane, to znači da varaždinski kupus ima izuzetni, on je jaki brend, ne bi ga proizvodili drugi, ne bi im se splatilo da nešto ne vrijedi. A žalostno je što mi nismo uspjeli... Sačuvali sjeme? Pa na neki način proizvođači koji uzgajaju taj kupus, on ima svoje vlastito sjeme, no međutim to sjeme nije certificirano, nije za Znači ponekad kupujemo lažnjak, kao što Louis Vuitton torbice kupujemo, tako je ovaj brand. Većinom kupujemo, ako kupujemo sjeme u vrećici, to je iz Italije i često puta to nema opće veze sa pravim varaždinskim kupusom. Ajme, to baš nije optimistična prognoza. Ova salata, ne znam kakva je bila ujutro, sad samo vidim da je zelena, ne znam je li to kristalka ili... Je, kristalka je. Kako sad, evo, vi ste stručnjak, niste sigurno odustali od prehrane bogate voćem i povrćem, unatoč nedostatku mirisa, okusa i svega što smo sada naveli. Kako uopće da kupujemo? Kojim se vi motivima i načinima vodite? Pa, nažalost, u ovakvoj ekonomskoj situaciji kakva je, većina nas pogleda prvo cijenu. I često puta ako je nešto na nekakve super akcije, nas privuče to. Međutim, puno puta to je varljivo, izuzetno varljivo, iz razloga što se zna da po nekakvim minimalnim cijenama se mora povrće proizvoditi, jer inače niko ne bi ga radio. Međutim, iz uvoza često puta nama dolazi baš tako povrće koje se ne može vani prodati zbog zasićenosti tržišta, a zbog ekonomske politike tih država koje brane svoje proizvođače, onda jednostavno ili se uništava, ili se izvoze, ili se prerađuje i često puta na našem tržištu onda se nalazi po jeftinim cijenama lošije kvalitete. Dobro. Kojim motivima još da se vodimo na tržnici? U koje doba kupovati? Koje namirnice? Da li iz određenog područja? Kako vi kupujete? Pa ako se radi o kupnji od nekakvih trgovačkim centrima, u većini centara danas već imate naznaku porijekla. Ja bih sugerirao prvenstveno pogledati da li je to domaćeg hrvatskog porijekla ili uz uvoza. Kako to sitno piše, pa to ovako... Ako su cijene slične, ja bi svakako i preferiram domaću proizvodnju. No dakle, vodimo se ipak nekakvim regionalnim kriterijima, jel? Uzimati nešto što je iz Varaždina, nešto što je tu iz domaćeg vrta i misliti na certifikate. Pa evo, ovaj varaždinski kupus sad je pokrenuta inicijativa da se zaštiti njegova izvornost, znači njegov osnovni genetski materijal i područje na kojem se uzgaja. To će biti onda nekakva garancija, no prije toga treba doći do originalnog sjemena. Zahvaljujući možda nekim drugim državama koje su više brigu vodile o zaštiti te genetske raznolikosti, još 1959. godine u jednoj američkoj banci je deponirano sjeme varaždinskog kupusa. I sad ćemo mi do našeg sjemena doći preko Interpola. Pa, originalnog sjemena najlakše ćemo doći preko tih baza. Isto tako u jednom Vavilovom institutu u Sankt Petersburgu u Rusiji se od 60. godine originalno sjeme kupusa čuva i to su nekakve baze s kojima bi se genetski moglo utvrditi porijeklo i onih materijala koje sada imamo. I od toga onda napraviti jedan pravi brend, zaštićeni. Domaći, autohtoni. Gospodine Matetan, hvala vam najljepša. Bilo je zanimljivo slušati vas. Vjerujem, dragi gledatelji, da će vam informacije koristiti, kao i ono što ćemo doznati od mog sljedećeg gosta. Stiže mi Marijan Katalenić i sada ćemo se pokušati uvjeriti je li ono što kupujemo doista to kako se prikazuje. Marijane, dobar vam večer. Večer. Dobrodošli, izvolite. Dragi gledatelji, gospodin Marijan Katalenić je voditelj odjela zdravstvene ispravnosti hrane Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Marijane, krivotvorenje postoji u svijetu hrane i prehrane. Često kupujemo neke proizvode, a da nismo svjesni da kupujemo u stvari manje vrijedan ili neki zamjenski proizvod. Čujemo da proizvođači kaže naša je hrana najkvalitetnija na tržištu, međutim, oni misle na tehnologiju, na izradu, na konačni proizvod.
ne gledaju sa prehrambenog stanovišta na sastojke koji mogu zapravo štetno djelovati na zdravlje ljudi. Kad nemate pravila koje će definirati nešto, onda definitivno je sve otvoreno. Široko polje interpretacije, jel? Interpretacije. Dakle, eto, smatra se da je hrana zdravstveno ispravna, bez obzira na njen sastav, a taj sastav može jasno utjecati na zdravlje. Evo, kad smo ovo pripremali, ja sad ovdje vidim naribani sir. Ovakav sir često se stavlja na picu. Ovaj naš je već stavio, pa ga ja ne bi stavljala u usta. Ali, pa i miris djeluje gotovo poput sira, a ako se ne varam, nisam baš neka mljekarica, ali osnovni sastav sira je mlijeko. Što je ovo u stvari? Što je ovo u stvari? U većini slučajeva imate, dakle samo možda u 5 ili 10% slučajeva na tržištu imate sir za picu koji se sastoji, ima i mliječnih dijelova unutra. U većini slučajeva on se sastoji od kazeinata, škroba, vode, fosfata i polifosfata, boje i to što vi ističete arome koja liči, koja se može staviti aroma nekakvog konvencionalnog sira, gdje prosječnog potrošača zapravo zavara. Dakle, iako piše sir, to sir nije. Tako je. Dakle, takvi sirevi, to je zamjena za sir. To je dopušten proizvod koji se nalazi na tržištu, ali zapravo je surogat za sir koji prosječnog potrošača zapravo navlači da uzme takav proizvod. I cijena mu je primjerena tome. Znači on je konkurentniji, puno jeftiniji od pravog sira. Upravo tako. Obično kažu dobro je početi dan sa jednom čašom voćnog soka. Mnogi od nas kupuju sokove, lijepo na njima piše 100% voće. Zar bi moglo biti drukčije? Pa u principu možda bi moglo biti. Treba razjasniti da ćete vidjeti na policama najviše voćnih sokova koji potječu koji narančni voćni sokovi i jabuke. Za jabuku ne bi ništa rekao, mislim da se radi o 100% voćnom soku. Ali kod naranče je interesantno da se ti voćni sokovi dobivaju iz koncentrata. Koncentrati se mogu napraviti od, dakle, količina pulpe unutrašnjeg dijela, netopljivog dijela, može biti između 20 i 85% unutar takvog koncentrata. Koncentrati se u industriji trebaju regenerirati, oni su otprilike 50%, koncentrirani su na 50%, trebali dodati 50% vode da bi se dobio konačni proizvod. Ali, jasno, ne možete kontrolirati da li je to 50%. U takve vrste proizvoda dopušteno je dodati se aroma, a ne deklarirati iz razloga jer se prilikom koncentriranja ta aroma izvuče van. Dakle, dobivamo proizvod, kada pogledate na polici vidjet ćete različite cijene. Upravo je i sadržaj primjeren tome. Spominjali smo sir za picu, djeca i svi volimo ponekad gricnuti slasni komadić pice. Ovo je jedna tipična šunka za picu. Ako se ne varam, šunka je inače stražni dio buta svinje. But i plečke, da. To u meni ništa ne miriši na svinju. To sigurno ima svinjskog mesa unutra, a moguće i goveđeg, a moguće i pilećeg. Iako piše šunka. Tako je. Upravo to je zavaravanje potrošača. Potrošača po svojoj percepciji, kada pročita šunka, odbacit će za picu, jasno ići će prema tom proizvodu, cijena je prihvatljiva, a zapravo se radi o jednom također uratku koji ima unutra i škroba, i fosfata i polifosfata, dosta vode, različitih dijelova mesa, od različitog dijela stoke ili svinje. I treba pogledati deklaraciju. Moram reći da postoje proizvođači u Hrvatskoj koji proizvode šunku za picu od buta. Baš od buta? Tako je, ali oni su rijetki i oni drže do svoga brenda. Gospodin Katalenić, to znači da bismo mi doista prvo morali imati nekako povećalo, jer su sve deklaracije u mikroskopski sitne i doista proučavati sastav svake pojedine namirnice i svega što kupujemo. Riba je iznimno zdrava, to nam kažu da Hrvati jedu premalo ribe. Evo, tuna možemo je kupiti u konzervi ili na različite načine pripremljenu. Što je s njom? Pa jasno, tune imaju omega-3 masnih kiselina, one su po tome preporučljive, iako sa jednog stanovišta Svjetska zdravstvena organizacija je preporučila da trudnice ne konzumiraju tunu zbog povećane količine žive, ali tuna se može također i krivotvoriti i sa ribom... Sa butom, ne sa butom. Sa butom. Sa ribom tipa lokarde, dakle bonitom. Vi ne možete u ovakvom otkoštenom, homogeniziranom uzorku otkriti, možete skupim analizama DNK gdje ćete onda razlučiti je li nešto ima unutra ili nema, ali u principu prosječni potrošač će pojesti plavu ribu, mislit će da je tuna i bit će zadovoljan. Dobit ćemo da idu malo razblaženu tunu. Tako je. Dobro. Namazi, paštete.
Pa, pogledajte, pašteta je... Od čega bi se paštete inače trebale proizvoditi? Paštete bi se trebale proizvoditi od, recimo, kvalitetnog mesa ili sa većim ili manjim udjelom jetre, ali otkako je izmišljen kuter u mesnoj industriji, tada svi sastojci, ne bih rekao otpad, ali nešto što se stvarno ne može iskoristiti za nešto kvalitetnije, se homogenizira i dobije se. To ne znači da nema pašteta koje su kvalitetne, ali u većini slučajeva to su proizvodi koji imaju negdje oko 40-45% masti, vrlo malo proteina. Kožica, papaka, rogova i svega. Možda. Dobro. To se može isto utvrditi, jel? Crveno meso trebali bismo davati prednost bijelom mesu, piletini, puretini, zbog kolesterola, onih nepoželjnih masnoća. Što je s piletinom koju jedemo? Pa piletina je prihvatljiva zapravo hrana za većinu populacija. Radi se o čistom mesu, ima najviše na tržištu, cjenovno je prihvatljiva i tako dalje. Dvije su priče koje se kreću oko piletine. Prije određenog broja godina, 3, 4, 5, bila jedna afera između piletine koja je uvezena iz Nizozemske u Veliku Britaniju, gdje su oni složenim analitičkim metodama, koje mi isto također možemo napraviti, našli u toj piletini goveđe i svinjske proteine. U piletini goveđi i svinjski proteini? Sad, kako su oni došli unutra? Dakle, piletina se može ubaciti unutra voda u kojoj se nalaze hidrolizati proteina goveda i svinje i na taj način dobijete veću masu koja onda manje kalira pri transportu i pri pečenju. Mi laici često spominjemo piletina je prepuna hormona i antibiotika. Sad, to je druga priča koja se... To kad me boli grlo da se ne jedem piletine. Druga je to priča, zapravo radi se o tome da je prije jedno 3 tjedna Ministarstvo za zaštitu potrošača u Rajna-Vestfaliji postavilo pitanje Ministarstvu poljoprivrede Njemačke što se to dešava da je 83% antibiotika koji su proizvedeni iskorišteno... U farmaceutskoj industriji? Za svrhu, iskorišteno u uzgoju pilića. 83% proizvedenih antibiotika? Antibiotici ne bi se smjeli koristiti, osim ako se pokaže problem. U tom 35-dnevnom uzgoju pilića koristi se i do 8 preparata. I sad, ako vi iz preventive dajete antibiotike, što ne bi smjeli, imat ćete dobar uzgoj, dobar prinos i tako dalje. A kada to, ali ako jasno na taj način prenesite antibiotike unutra, stvarate rezistentne mikroorganizme, sojeve, koji onda kad konzumira čovjek ima problema jer ga ne možete onda izliječiti. Gospodine Kataleniću, ne mogu sad reći da ste mi pokazali da postoji svjetlo na kraju tunela. Na kraju tunela su one hrane koje uopće ne želim znati što se događa s njima. Ima li mesa? To vas neću pitati, to ćemo ostaviti za neki drugi nastavak. Dakle, što nam samo ukratko možete poručiti? Moramo biti pažljivi i proučavati sve moguće deklaracije. Zapravo, postulati pravilne prehrane, jedite raznoliko. To ne znači da ne možete nijedan ovih proizvoda pojesti. Jedite ga umjereno u malim količinama, a jedite kvalitetniju hranu, to ćete pročitati preko deklaracije i na taj način zaštititi sebe i svoj organizam od štetnog utjecaja, mogućeg štetnog utjecaja. Hvala vam najljepše. Evo, dragi gledatelji, gospodin Katalenić nam je rekao da trebamo jesti raznoliko i umjereno. A zašto smo sve deblja nacija? Nešto će nam o tome reći moja sljedeća gošća. Antoanette Kaić-Rak. Dobra večer, dobro mi došli. Izvolite, iza naših mirisnih pultova. Dragi gledatelji, gospođa Antoanette Kaić-Rak je voditeljica Hrvatskog ureda Svjetske zdravstvene organizacije. Antoanette, evo, recesijsko je doba, svi govore stegnite remenje i pojaseve, mi smo sve širi. Kako ćemo to izvesti? Teško je pitanje. Zaista smo na jako visokom mjestu što se tiče ove skupine sa prekomjernom tjelesnom težinom i to zapravo govorim globalno, jer Svjetska zdravstvena ima 194 države članice sada. Jako smo visoko. A ako govorimo o osobama, odraslim osobama koje su pretile, znači debele, kako bi rekli
malo kolokvijalno, da. popularnije. Onda smo na 24. mjestu, a kad gledamo ukupno, znači prekomjerna tjelesna težina i debelo, onda smo negdje na 13. mjestu. Dosta visoko, ali nemojte se čuditi jer zemlje... Mi smo nacija pretilih. Da, što se tiče odraslih osoba imamo preko 50%, znači odraslih osoba koje imaju prekomjernu tjelesnu težinu i debljinu. Ali znate, tamo gdje imate debele odrasle imate često i problem sa prekomjernom tjelesnom težinom i djece. Što je sa, dakle, djecom? Odrasli su i prekomjerno teški i pretili. Kakav je trend među djecom? Nažalost, gotovo bih ja rekla i alarmantni trend. U našoj europskoj regiji od 1970. godine, to sad vam je nekakvih 40 godina, nama se 10 puta povećao broj djece sa prekomjernom tjelesnom težinom. To je jako važno. Tako je, jer ta djeca, naravno, težina je, ja bih rekla, vodeći uzrok uz pušenje i tjelesnu neaktivnost i tako rizičnih čimbenika, zapravo vodeći uzrok razvoja nastanka kroničnih nezaraznih bolesti. A to su vam kardiovaskularne bolesti, kronične respiratorne bolesti, maligne bolesti, osteoporoza, dijabetes i sve ono čime se danas suočavamo. I sve više imamo tipa 2 dijabetesa i u dječjoj populaciji. A upravo kronične te nezarazne bolesti u našoj evropskoj regiji uzrok su 75% smrtnosti. Uz vas pozvat ćemo još jednog gosta, nutricionista Nenada Bratkovića, koji će nam također uz vas pojasniti gdje griješimo. Nenade, dobar vam večer. Dobro mi došli, pozdrav. Izvolite, smjestite se uz Antonet. Za sreću je potrebno troje. Žao mi je što nemam kaliper da odmah vidim vaš kožni nabor i kako se hranite, ali vidim da ne patite od prekomjerne tjelesne težine. Možda zato što znate što jedete. Trudim se, borim se. Antonet, Nenade, ono što je zastupljeno u svakodnevici svakog od nas, posebno djece, mi smo ovdje izložili. Pa možete nam pomoći. Svi smo skloni nekim proizvodima, light proizvodima, koji nam se čine još zdraviji i bolji, kojima ćemo biti manje pretili ili prekomjerno teški, a nužno zdravi. Ovdje imamo light voćni jogurt, koji se prvenstveno, ta kategorija light, odnosno lagano, odnosi na hranjivu vrijednost u smislu masti. No, ovdje bih naglasio da je ovakav napitak, odnosno ova namirnica, ovaj obrok, je u biti koncentrat šećera. Znači ima manje masti, ali ima... Ima nešto manje masti, smanjeni udio masti. Zbog toga je light. Zbog toga je light. Ova količina od negdje decilitra po 150 ml nam sadrži u biti oko 3 čajne žličice šećera, odnosno to bi bilo praktički 2 kocke šećera. Želite reći da u ovom decilitru ja sam kupila light proizvod i popit ću nešto što će me nahraniti, a ne udebljati, jel? Da. Znači imamo 2 kocke šećera u ovoj jednoj čaši 150 ml. Kad bi to bilo jedini šećer koji unosim tijekom dana, onda to ne bi bio problem, zar ne? Problem je također što su to jednostavni šećeri, u biti koji izazivaju nekoliko učinaka vrlo bitnih u našem organizmu. Između ostalog nam se razina glukoze u krvi vrlo povisi. To je nagli onaj porast. Nagli skok. To ono što svi znamo već da jednostavno nije zdravo, nije dobro, a posljedica toga na prvi mah je da smo umorni jako. Znači šećer se naglo povisi. I onda naglo padne. Naglo padne, inzulin to mora spustiti, zato nas to umara, a naravno ako ne potrošimo kao energent, ići će u mast. Znam da sam pročitala prazne kalorije. To su te prazne kalorije, u stvari nijakva hranjiva vrijednost, a... Pa ovaj napitak ne možemo apsolutno reći da je prazne kalorija, obzirom da ima nešto i proteina. Međutim, ovaj drugi napitak... Ovo je prekrasan napitak, ne mogu ga sad uzmučkati da se ne razlije, to je gazirani napitak. Gazirani napitak, takozvani soft drink, odnosno meki napitak, koji obiluje isključivo šećerima. I recimo pola litra takvog napitka sadrži oko 7 do 8 kockica šećera. Pola litre, to je ono što klinci struse onak uredno. Tako je, da. Nakon tijelesnog ili u pauzi, 8 do 10 kockica šećera. Može tako sadržavati. Antonet, dugoročno konzumiranje recimo litara i litara ovakvog napitka, kako utječe na kosti, na Naravno da... jetru? Da ne pitam? Da to nije, nemoj da ni pitati, da, upravo točno. Ovi soft napici, tako da kažem, negdje oko 10% ukupne energije što se tiče prehrambenih navika, recimo mladih ljudi, adolescenata, to vam barem 10% ukupnog unosa energije osigurava.
Što se tiče recimo ovih i slanih grickalica, fast fooda i slično, to vam je oko 30%. Tako da je zapravo taj, nazovimo to junk food, zapravo nažalost loši izvori energije, a naravno siromašni hranjivim prehrambenim zaštitnim tvarima. Da. Dakle, ono što naša djeca vrlo često i s radošću konzumiraju, samo će ih kratkotrajno dići, dati im nekakvu energiju i pohraniti se u organizmu kao... Što, rekao bih, opasnosti također kada djecu uzimaju, što takvi napici obiluju kofeinom. I kofeina i boja dodanih aroma. Da, sadržaj fosfate koje opet također mogu djelovati na kalcij, odnosno status kalcija u kostima, tako da je splet nesretnih okolnosti upravo ovakvom napicu. Znači i do osteoporoze. Kruh, naš svagdašnji, svi ga volimo. Je li uvijek bijel, ono što je bijelo, ili tamno, ono što je tamno, i što dobivamo? Ima li tu puno soli ili... Da. Koncentrat prije svega ugljikohidrata, znači škroba prije svega, ali ja bih tu naglasio da jedemo, nažalost, u prosjeku, dakle u Hrvatskoj, puno previše bijelog kruha. Znači, ono sve što su naše... U sve trpamo kruh, jel? Sve trpamo kruh i to bijeli kruh, bijela peciva, a upravo naše bake, djedovi, neki od nas su odrastali na raženom kruhu, kukuruznom kruhu. Pa sa svinskom masti gore i crvenom paprikom. Pa je dobro, može i ta kombinacija, međutim, govorimo o koncentraciji prevelikog šećera, bilo jednostavno, bilo složenih u današnjoj prehrani koje prije svega uzrokuju i tu debljinu. Ovdje imamo slučaj tog bijelog kruha koji između ostalog je puno manje zasjetan. I onda čovjek kada pojede pola štruce bijelog kruha može ga još pojesti. Pojedemo li jednu šnitu možda, odnosno krišku integralnog kruha koji sadrži nešto mekenja, oni sadrže dijetalna vlakna koje povoljno djeluju na šećer, u krvi i našu probavu i tako dalje. I onda imamo povoljan učinak naše zdravlje i puno veću hranjivost. Koja je prehrambena vrijednost ove zdjelice grickalica? Dakle, su to samo čiste prazne kalorije ili tu mogu dobiti nešto zdravo? Pretežito je to koncentrat masti, obzirom da je prženom proizvodu, i ugljikohidrata također, ali tu je vrlo bitna sol. Soli nam treba? Soli nam treba, međutim u umjerenoj dozi. Koliko dnevno? Do jedne male čajne žličice. To vam je ovako. Ovo je mala... Svjetska zdravstvena kaže do 5 grama. Naravno za djecu manje. Znači to je čajna žličica? 5 grama. Ova žličica još manje? Tako. Znači ovo je unos dnevni soli koji je dopušten? Da, s time da recimo ovako, kruh je nama glavni izvor, zapravo proizvodi od žitarica. Kruh, peciva i tako. Najzastupljeniji zapravo izvor soli u našoj prehrani s obzirom na količinu koju konzumiramo. Pa recimo negdje oko 300 grama recimo kruha vam je negdje oko 2,5 do 2,8 grama soli. To je jako puno. I ako Svjetska zdravstvena kaže do 5 grama soli dnevno, naši pokazatelji, mi imamo podatke da između 12 i 14 grama pojedemo soli. Gotovo 3 puta više od dopuštenog. Tako, a to je jako važno, upravo zbog nastanka i razvoja hipertenzije. Povišenog krvnog tlaka. Tako je, povišenog krvnog tlaka. Što se djece tiče, naravno da ovisno, kao što sam rekla, o dobi trebalo bi biti manje od 5 grama, a mi imamo negdje oko 9 grama, 8-9 grama. Soli dnevno. Znači, a ove količine koje odrasla osoba unese organizam dnevno, to je gotovo 3 žličice? Znate, dakle, i veliki je dio iz proizvoda kruha, peciva i slično, onda je dosoljavanje, pripremanje, pa mesni proizvodi koji imaju jako i suhomesnati i usoljeni to, ali i neki naši dodaci hrani koji zapravo sadrže 50% soli. Jako je teško da procijeniti, nismo ni svjesni i čak i kad pokušavamo ne soliti hranu, ne znamo gdje sve još pokupimo usput. Ovo što je rekla doktorica Kajić-Rak, treba čitati deklaracije. Zašto? Jer imamo skrivene soli u obliku mononatrijevog glutamata, dakle pojačivača okusa, koji se mogu nalaziti u hrani biljnog podrijetla, ali ima onako fini mesnati okus. Tako da ukoliko imamo povišeni krvni tlak ili se želimo zaštititi, valja pročitati malo, potruditi se, staviti naočale, pročitati makar i sitnim slojevima da li sadrži natrijev glutamat. Nije li ovo krasan početak dana, doručak za jednog školarca?
Upravo Jedna dobro ste buhtlica. rekli. Jedna buhtlica je tipičan doručak velike većine. Ili pod odmorom se uvijek trči na buhtlicu. Da. Da, a isto tako mi Zašto svi ne volimo buhtlica? reći buhtlica, ali i pahuljice isto interes. Isto čitajte, ja samo mogu reći čitajte deklaraciju, jer i u pahuljicama isto tako ima dosta soli. U običnim onim kukuruznim kornfleksima. Različitim ti pahuljicama ima dosta natrija, da. Isto natrija, to si onak znam zobati za zavaravanje, kao baš sam nešto unijela zdravo. Što je onda uopće, neću pitati što je s ovim bombonima, da to odmah bacim. Mogli biste baciti, obzirom da je hranjivost ravna nuli ovakvog proizvoda, tu su normalno i mnoštvo aditiva koji bojila... Dakle, ovo zeleno nije zbog grapefruta i ovo crveno nije zbog, ne znam, borovnice. Da, djeca vole čokoladicu ili ovako nešto. Nismo mi za to da se sada zabrani, ali ako se već jedu slatkiši, neka to ne bude neka veća količina ili isključivo kako djeca vole jesti slatkiše, jel? Neka bude uz obrok. Isto tako zbog zubi i karijesa. Znači, uz obrok pa se onda zubi operu. To je sad već puno posla za odgajatelje. Dobro, Nenade, što nam vi možete preporučiti još sad za kraj na puci? Kako da uživamo u hrani, a opet da budemo zdravi, da ne budemo prekomjerno teški? Pa svi smo skloni tom grickanju, znači među obrocima, bilo da je riječ o djeci, bilo o nama odraslima. Ali rekli su da je bolje jesti češće, a manje količine. Manje količine, ali isto tako bitna hranjivost. Konkretno, ako moramo nešto grickati, televizija nešto gledamo, ja bih preporučio recimo mješavinu suhog i orašastog voća, odnosno orašastih plodova, koji imaju visoku hranjivost. Lješnjaci, orasi, bademi. Ili imate ono gotovi miks koji sadrži dakle sušeno voće, tipa grožđice sa bademima, lješnjacima, orašićima i tako dalje. Dakle, šaka toga je vrlo zasitna, donosi dobre masti, dosta je kalorično, moram reći, ali puno veća hranjivost u odnosu na ovo, koji je apsolutno nehranjiv proizvod, poput ovih perlica. Onda recimo isto recimo čipsića I ovako. grickalica druga. Tih može recimo postoje čips od jabuka. Čips od banane također, a baza, ako želimo dobru i kvalitetnu prehranu, uvijek to govorimo, možda smo i dosadni, ali to je kvalitetan dobar doručak. Primjerice, integralne žitarice u koje se mogu narezati jabuka, banana, nekakvo bobičasto voće, sa jogurtom, s nekakvim zobinim sojenim mlijekom ili mlijekom nešto snižene masnoće, dakle 1,5% je dobar i uravnotežen doručak koji će nam regulirati šećer u krvi, od koji ćemo imati sitost kroz duži period i bolje ćemo se osjećati. Puno je informacija. Ono što jest činjenica je da moramo neprekidno biti na oprezu i paziti što unosimo i ne voditi se samo za trenutnim strastima i porivima ako želimo dugoročno biti zdravi i u formi. Dragi gledatelji, nadam se da ste barem nešto od ovoga upamtili, da ćete ovog trena primijeniti. Nemojte grickati dok gledate 8. kat, no možemo i dalje uživati o hrani ako jedemo umjereno i raznovrsno. Kako ćemo to napraviti, reći će vam moji zadnji gosti nakon snage.